Nakon dva vezana poraza od Partizana i Cibone, Igokea će u duelu sa ekipom Karpoš Sokoli pokušati da se vrati na pobjednički put. U prvom duelu ova dva tima u Skoplju, Igokea je pobjedila, ali sada će biti mnogo teže jer je makedonski tim u usponu forme od dolaska trenera Nikolića. Nije to taj tim iz prvog dijela gdje smo ih dobili u Skoplju, došlo je do promjena kad je igrački kadar u pitanju. Naravno, možda najvažnija promjena je na klupi, dolaskom trenera Nikolića, taj tim igra skroz drugu košarku. Na nama ništa drugo ne preostaje nego da se borimo i da se iskupimo za ovaj poraz protiv Cibone koji je došao, možemo kažemo, u pravom trenutku da se malo i mi trgnemo, da se dignemo malo i da vidimo da nije ništa još gotovo što se tiče našeg opstanka u ABA ligi. Igokea trenutno zauzima 6. mjesto na tabeli sa učinkom od 7 pobjeda i 7 poraza. Ekipa iz Skoplja ima samo 4 pobjede ove sezone, a 3 su ostvarene u zadnja 4 kola. Igokea nema povrijeđenih igrača, dok će Karpoš Sokoli nastupiti bez Pejđa i Penova.